U drugom kolu paket 24. premijer Lige, Lige za prvaka, se je u poreću svladao imenog domaćina s 22 naprema 30, dok je na poluvremenu bilo 15 naprema 12 za goste. Neizvjestan je bio tek taj prvi dio utakmice u kojemu su se Našićani odvojili na tri gola razlike tek pred kraj, golovima Kevića i Jelenića. se je krenuo furiozno u nastavku serijom od tri uzastopna pogotka, te su odmah stekli značajniju prednost. Sredinom drugog poluvremena bilo je i plus 10 za Nekse, pa se već tada znao pobjednik. Najbolji su bili Marin Jelenić koji je zabio sedam, a Halil Jaganjac četiri pogotka za Nekse, dok su kod poreća najefikasniji bili Luka Moslavac s pet i Filip Glavaš s četiri pogotka. Očekivao se težak susret u poreću za Nekse jer domaćin je kvalitetan i čvrst protivnik koji je uvijek bio neugodan na svom parketu, ali Nexe je potvrdio visoku kvalitetu i formu koje su adekvatne borbi za titule. U drugom kolu Lige za prvaka očekivano uvjerljivu gostujuću pobjedu ostvario i prvak PPD Zagreb koji je svladao Varaždin s 33 naprema 20. A Nexe će već u subotu biti domaćin ekipe Dubrave u svojoj dvorani u Našicama s početkom u 18 sati. Svi u našičkom klubu vjeruju kako je nakon niza godina osvajanja titula viceprvaka, ove godine je došla prava prigoda za osvajanje trofeja, jer našičani su nikad bliže PPD-u, čak u boljoj formi igara kroz cijelu sezonu. Biće to svakako do samoga kraja neizvjesna i zanimljiva borba u prvenstvu i kupu.